Otvorena selekcija nogometne škole Dinamo 3. godinu za redom otvorila je vrata nogometašima iz cijele regije pa i šire, te im dala mogućnost da pokažu što mogu, znaju i nametnu se trenerima zaduženim za selekcije. U trajanju od 10. do 24.1. 17 igrača prijavilo se na otvorenu selekciju te treniralo i igralo utakmice na kojima ih se detaljno pratilo. Tijekom ovih 14 dana jedan igrač posebno se istaknuo i izborio je svoj ostanak sa juniorima Dinama. A iskočio je konkretno jedan momak iz nogometnog kluba Moslavina, Antonio Vidović. On je inače već igrao seniorski nogomet, treću Hrvatsku nogometnu ligu, dakle ima i seniorsko iskustvo, on je 93. godište, što znači da je ulazni junior. On je upravo ovim stvarima o kojima sam malo prije pričao, dakle smisao za igru, brzinske kvalitete i čak kod njega je onako dosta uočljiv taj bio nekakav karakterni dio, barem ovaj na terenu. Naravno da ćemo ga mi sad još tu malo i s ove druge strane gledat, promatrati, vidjeti da li smo pogodili, ali ovako prvi dojam je zadovoljio je većinu tih kriterija i odlučili smo se da ga ostavimo. Kako si se uopće odlučio za Dinamo? Pa, htio sam dokazati se na jednom većem nivou nego što je to bila Moslavina. Znači, htio sam sebi vidjeti da mogu igrati za Dinamo, evo uspio sam sad i to je bio cilj. Kako si došao do Dinama? Pa, vidio me menadžer Zambata na jednu utakmicu prije godinu dana i onda me pratio jedno vrijeme i onda sam ga svidio sam mu se kao igrač i onda nazvao Spajić i pitao ga kako je u Moslavini sam šta napredao i onda je rekao da jesam i pozvao me za Dinamo da dođe na probu. Probao si se već i u seniorskom nogometu? Da, zabio sam 3 gola u 7-8 utakmica. Odlično, i kako ti se čini sad kad dođeš iz seniorskog među svoje vršnjake? Pa mogu reći to je malo teža konkurencija pa je isto skoro. Pogotovo kada je treća liga, nije to sad ne znam puno jača. Možeš reći da je treća liga tako? Pa mogu reći da je slabije nego Dinamo junior. Šta očekuješ od svoje karijere? Pa očekujem veliki napredak, a novci nisu bitni dok vidjeti koji igrač moram napraviti što više. Hoćeš reći da ćemo se dogovoriti za novce? Može. Dobro. Pošteno. Evo, pošteno mladi dečko, želimo ti puno uspjeha i da budeš što bolji. Hvala puno. Pa mi imamo već unazad 3 godine te selekcije otvorenog tipa na način da igrači moraju po nekakvoj preporuci doći, ali u tom periodu dolaze igrači svi koji su po preporuci probrani na neki način i u određenim periodima tokom godine, a to je 2 do 3 puta godišnje, okupimo ih sve. Oni su s nama u trenažnom procesu, odigraju nekoliko utakmica prijateljskih i na osnovu toga onda mi procjenjujemo da li je neki igrač za nas ili nije. Da mi radimo sa svim tim igračima testiranja, dakle funkcionalno motoričke testove sa svim igračima koji dođu kod nas napravimo i to je u principu prvi korak. Neki možda u startu su već tu eliminirani jer jednostavno nemaju predispozicije kondicijske da bi mogli odgovoriti zahtjevima koje mi postavljamo pred naše igrače. A ja bih rekao da unazad 2,5 do 3 godine, barem što se tiče ove najstarije kategorije juniora, je ovo možda bio najkvalitetniji selektivni kamp što se tiče kvalitete igrača koji su došli. U edukativnom dijelu govorimo o vježbama specifične koordinacije s loptom. Cilj ovih vježbi je razviti kinestetički osjećaj za loptu. Igrači tijekom izvođenja vježbi treba poticati da podignu pogled sa lopte kako bi informacije o lopti u što većoj mjeri prikupljali kinestetičkim receptorima na periferiji lokomotornog sustava. Igrač tako razvije mogućnost fokusiranja vizualnog sustava na taktičke aspekte igre, a ne na loptu. Osim toga, ove vježbe kod igrača razvijaju ritam, frekvenciju pokreta, ravnotežu i fleksibilnost skočnog zgloba, te su izvrsna predvježba za učenje utilitarne nogometne tehnike. U prvoj vježbi igrač povlači loptu prednjim dijelom džona prema unutra. Naglasak je na kratkom dodiru s loptom i mekoći pokreta. U drugoj i trećoj vježbi igrač vodi loptu cik-cak koristeći neizmjenično vanjski i unutarnji dio hrbta stopala. Vježba služi kao odlična priprema za usavršavanje različitih okreta s loptom i finti. U
U četvrtoj vježbi igrač u ritmu povlači loptu džonom prema sebi, te je udara sredinom hrpta stopala od sebe. I konačno u zadnjoj vježbi igrač treba napraviti što više krugova oko lopte. U drugom dijelu treninga igrači izvode primopredaju iz prve unutrašnju stranu stopala, u trojkama, sa promjenom mjesta. Vježba ovakvog tipa omogućava ostvarenje velikog broja ponavljanja, dodira sa loptom, te kod igrača stvara naviku kretanja nakon odigrane lopte. Osim toga, vježba ima naglašenu energetsku komponentu te pozitivno djeluje na poboljšanje funkcionalnih sposobnosti nogometaša.